Dobar dan svima, ovdje je inspektor Nikola i danas na pregledu vam donosim Mazdu 3 u limuzinskoj izvedbi sa 1.5 benzinskim agregatom u kombinaciji sa automatskim mjenjačem. Opremljena je vrlo dobrom opremom, Revolution paketom, iz kojeg možemo istaknuti prednja LED svjetla, prednji parking senzore te svjetla za maglu, te zatim imamo radar za adaptivni tempomat i upozorenje za sudar sa krivenjem ispod znaka. Naravno, aluminijski set felgi, trenutačno na ljetnim gumama koje su za zamjenu. Imamo stražnja tonirana stakla, kile s ulazak i izlazak iz vozila te paljenje. A iza nas očekuju stražnja LED svjetla, stražnji parking senzori te kamera za vožnju unazad. Na vozilu nismo primijetili nikakva specijalna oštećenja, samo blage tragove korištenja, većinom za polirati neke sitnice poput ovoga. Ostatak vozila u dobrom stanju. Interijer također, kožna unutrašnjost, potrebno samo pranje. Blagi tragovi korištenja, samo vidljivi na volanu. I malo na koži, ništa više. Imamo sjedala prednja, podesiva po visini, a vozačevo i električno. Naravno, oba prednja sjedala su grijana. Prednji te stražnji naslon za ruku. Stražna klupa također u koži. Možemo dalje istaknuti kožni upravljač, multifunkcionalni sa adaptivnim tempomatom. Naravno, imamo automatska i svjetla. Elektronsko preklapanje retrovizora, kao i podešavanje i grijanje. Bose premium ozvučenje. Možemo odmah upaliti vozilo. Od bitnijih stvari vrijedi još izdvojiti head-up display. Te, naravno, dodirni ekran sa navigacijom. I niže od njega imamo kontrolu za grijanje prednjih sjedala te automatski dvozonski klima uređaj. Naravno, tipka za mijenjanje modova vožnje te kontroler nam se nalaze niže kod mjenjača. Lijepa kombinacija dvobojne kože u interijeru. Ova bogato opremljena mala limuzina vas od danas čeka na Neostar platformi. Naravno, dolazi uz naše 12-mjesečno jamstvo, te ju je moguće financirati i putem leasinga. Očekujemo vas uskoro na probnoj vožnji. Hvala i lijepi pozdrav!